Ova nam tranzitna energija donosi to instinktivno sjećanje koje je dio naše inteligencije preživljavanja kao vrste. Stoga vjerovanje u svoju intuiciju može biti ključ za nas u ovome tranzitu. Pozdrav! Ova nam energija tranzita donosi ono instinktivno, intuitivno sjećanje koje je dio naše inteligencije preživljavanja kao vrste. Upravo to vjerovanje u svoju intuiciju u ovome trenutku može biti ključ za nas. I ono što tranzit može priupitati je da prosuđujete li nekoga subjektivno na temelju nekakve vaše uvjetovanosti ili na temelju nekih trauma koje ste imali kroz život i koje su duboko pohranjene unutar vas, ili ćete nekoga suditi na vrlo jedan objektivan način na temelju onoga što se točno nalazi ispred vas. To su vrata 44 koja se nalaze u našem splaničnom centru. To je ona energija kroz koju ćemo osjećati taj strah od prošlosti. Da li će nas možda nekakvi stari obrasci koji su nam se dogodili ranije, a danas ih vidimo ispred sebe intuitivno, osjetilno, instinktivno podsjetiti na nekakvu nelagodu i traumu koju smo duboko zakopali nekad davno. To nam donosi ova energija budnosti. Jer upravo to vaše intuitivno znanje može otkriti jako puno samo ako slušate njegov taj unutarnji šapat. Upravo nam ova energija tranzita zatvara kvadrant dualnosti, gdje smo unutar proteklih više od 2 mjeseca svoju svrhu ostvarivali kroz odnose s drugima. U ovome tjednu ulazimo u novi kvadrant, to je kvadrant mutacije, kojemu je ključni nazivnik transformacija. Dakle, transformacija na individualnoj razini. I upravo nas, kako odlazimo iz ovoga kvadranta, upravo nas ova energija ili ta svjesnost utemeljena na osjetu mirisa, dakle sve što dolazi iz našeg spleničnog centra povezano je sa mirisom. Ovo se stvarno može shvatiti i doslovno i figurativno. Dakle, imate li nos za određeni posao, imate li nos za određenu osobu, imate li nos za određenu situaciju. I duboko na svim našim staničnim razinama, na tom staničnom pamćenju, pohranjena su sjećanja na prošlost. I upravo nam ova energija, ova svijest tranzita osjeća koji su odnosi za nas sigurni ili ne. I tko će u ovome trenutku biti naša podrška ili ne. Kada god se susrećemo sa frekvencijama spleničnog centra, na ovaj ili onaj način mi smo suočeni sa tim strahom od preživljavanja. I konkretno ova energija vrata 44 nosi u sebi taj strah od prošlosti, jer sve nešto što smo davno dogodili, davno proživjeli kao nelagodu u sebi, može nam se u danom trenutku sada pojaviti ispred nas i tim osjetilom mirisa, intuicijom, tim instinktom, tim instinktivnim sjećanjem nas može podsjetiti na tu nelagodu i nećemo na objektivan način promatrati realnost ili osobu koju vidimo ispred sebe, već na temelju starih, zakopanih trauma i na vrlo subjektivan način ćemo to činiti. Ovdje nailazimo na tu instinktivnu budnost, na obrasce u interakciji s kojima smo se prije susreli. Nešto što nam se prije nije sviđalo, sad nam se može vratiti u život. I stoga očekujte da će vam se pamćenje pokrenuti kada god budete imali odnose ili posla sa drugima. Ovaj nas utjecaj može na nekoj razini natjerati ili potaknuti da razmislimo o onima kojih bismo mogli biti oprezni, prema kojima bismo trebali biti oprezni u ovome trenutku. Možda postoji ta svojevrsna budnost da uočimo to pretjerivanje u drugima koji nas pokušavaju impresionirati ili nametnuti nešto što oni smatraju istinom, a ta istina nije u skladu s nama, pa će nam samo alarmirati naše tijelo kroz različite senzacije ili ćemo nanjušiti da to nešto nije zdravo za nas i maknut ćemo se uvijek na temelju svoje strategije i autoriteta ćemo se izmaknuti. No, međutim, ovo također može biti dobro vrijeme kada možemo namirisati dobre poduzetničke prilike, te menadžerske prednosti ili načina pristupa nekakvim lukavim pitanjima unutar svih naših osobnih odnosa. Zašto kažem lukavih? Zato što svi vi koji imate suprotnu energiju od vrata 44, to su vrata 26, koja se nalaze u našem ego centru. Ovo je čista kapitalistička životna sila. Ovdje leži kapitalizam, ali ovdje leži i manipulacija. I
Ovo je energija gdje upravo ta snaga volje daje moć da izvrši ono što želi i svjesnost da se usredotočite na osobu koju pokušavate uvjeriti da poduzme akcije koja će biti korisna primjerice vama i nekim vašim osobnim ili poslovnim interesima. Zato se kaže da je ova energija jako manipulativna. Ovo su ljudi koji znaju na koji način masirati tuđi ego kako bi pridobili ono što im treba. U ovome tranzitu uzemljuje nas energija koja dolazi iz našeg centra mentalnog konceptualiziranja. To je naša ažna i to je energija racionaliziranja. To su vrata 24. Stoga možemo očekivati na nekoj razini da ćemo doživjeti određenu količinu i te mentalne tjeskobe dok vrtimo nekakve stvari iznova pokušavajući racionalizirati potpuno novi način percipiranja stvari. S obzirom na taj utjecaj sunca, znači sunce nas alarmira, sunce nas drži budnima, to su vrata 44. To razmišljanje koje je uključeno često se može odnositi na načine kako postupati s određenim ljudima u našem životu ili tražiti nekako dublje značenje u njihovom ponašanju. U svakom slučaju, kada napravimo sumu sumarum ovoga tranzita, budite u sadašnjem trenutku i budite oprezni i alarmirani i budni na sve tjelesne senzacije sada koje bi mogle proći kroz vas. Da li su to trnci, da li je to neka drhtavost, da li je to promjena unutarnje temperature u vašem tijelu koja ukazuje da se nešto događa što možda nije toliko očito, ali bi ipak moglo biti važno za bilo kakvu interakciju u koju ste trenutno uključeni. Osjetite senzacije u svome tijelu, budite budni na svaki odnos koji imate sa suprotnim stranama i uživajte u tranzitu. Vidimo se uskoro. Pozdrav!